pričamo o finalu Hrvatskom odbojkaškom kupu seniori. Kaštela će igrat protiv Rijeke u srijedu 24. siječnja u 17:30. Kaštela je apsolutni favorit protiv Rijeke, ali to ne znači da Rijeka nema šanse protiv Mladost Ribala Kaštela, zato što igrali su nekoliko puta, je izgubila Rijeka, ali to je ipak kup, to je totalno drugačije natjecanje od prvenstva i to će biti zanimljivo. Volio bi da Rijeka osvoji, kako se zove, kup, ali Kaštela će sigurno htjeti osvojiti kup, to im je prilika, pružen se velika prilika, nema Mladosti iz Zagreba, igraju protiv Rijeke, poznaju se već i bit će to zanimljiva utakmica. Nemojte to propustiti, pogledati ni slučajno. Ugodan ostatak dana želim. Gledajte tu utakmicu.